Kao ja sam predstavio. Ja sam Neo. Ovo nije stvarni svijet. Ovo je Matrix. Okej. Ko si ti? Ja sam Neo. Molim. Ja sam Neo. Ali on kaže, on kaže da je on Neo. Ovo je Matrix, ja sam Neo. On je Matrix. Ne, on je kanadski spirit. Ovo nije stvarni svijet. Ovo je granica zbilje i nezbilje. Ja sam Neo. Ko si ti? Predstavi se, imaš 7 sekundi. 7, je fuck it. On je Neo. Ko si ti? Bok, ja sam... Ovo je najbolje. Ovaj čovjek, snimite ga, molim vas. To je čovjek koji sprječava Crveno more da eruptira.